apsolutni S tier, to je najbolje mjesto gdje možeš sjediti, pogotovo ako se možeš dati skroz do kraja, tu te neće profesor uopće vidjeti, moćeš raditi što god. Ako si uz prozor, imat ćeš malo i svježeg zraka, ako si uz zid, možeš, pričati sa zidom, apsolutni S tier. Treća klupa sredina, A tier, znači odlično je mjesto jer si na sredini, imaš 2 reda u tom busu ispred sebe do profesora, tako da dosta si slobodan, po meni lagani A tier, dosta dobro mjesto ako se možeš izboriti za poziciju. I zadnja stvar, zadnja klupa što bi mnogi bez razmišljanja stavili odmah u S tier, po meni lagani B tier. Lagani B tier, sad ću vam objasniti zašto. Svi znaju da su u zadnjoj klupi uvijek problemi. Kad si u zadnjoj klupi, očekuje se, makar možda i ništa ne radio, očekuje se da radiš neke gluposti. I onda tu profesor ima radar, kreka lagani UAV, točno vidi šta radiš tamo, uvijek te gleda B tier za zadnju klupu cijelu, nema veze gdje sjediš. Jel se ti slažeš s našim tier listom? Koje mjesto po tebi najbolje za sjediti? Piši nam u komentar.